Hoćete li vi online sudjelovati u radu sabora, budući da ste rekli da se cijepiti nećete i testirati? Ja sam vrlo jasno rekao da je riječ o generalno vezano uz COVID potvrde, epidemiološki, javno-zdravstveno i zdravo-razumski neutemeljenoj mjeri. Ovdje nije stvar o mome kapricu, već o načelu. Dakle, od ponedjeljka izabranim narodnim zastupnicima u Hrvatski sabor bit će onemogućen ulazak u zgradu bez tzv. COVID potvrda ili testiranja, dok će u isto vrijeme moći pohoditi kafiće, restorane, pedikerske salone i slična mjesta. Dakle, mi sada u hrvatskom društvu imamo debatu, doduše s jedne strane je medijsko i političko jednoumlje, s druge strane su argumenti oni koji smatraju da su sve ove mjere neprovedive i neutemeljene, ali je činjenica oko koje ne može biti različitih mišljenja, da je riječ o kršenju i ograničavanju temeljnih ljudskih prava, ne samo saborskim zastupnicima, već značajnom broju hrvatskih građana. Drugim riječima, jedini način da se prevlada ovo stanje, da izađemo iz situacije gaženja Ustava i zakona, da prestanemo biti kolektivni licemjeri, je da Hrvatski sabor temeljem hrvatskog Ustava proglasi izvanredno stanje, sve ove ograničavajuće i segregacijske odluke treba donijeti Hrvatski sabor kvalificiranom većinom, nakon toga ih treba prihvatiti, odobriti Ustavni sud. Kada ta procedura bude zadovoljena, ja ću se biti spreman pokoriti svakoj odluci kao pristaša zakonitosti koji je donio Hrvatski sabor. Dakle, nema online sudjelovanja, dakle, ovo je načelno pitanje, radi se o protuzakonitoj, protuustavnoj uzurpaciji parapolitičkoga tijela koje ne može imati ovlasti donositi odluke kojima se nedvojbeno ograničavaju temeljna ljudska prava. Ograničavanje temeljnih ljudskih prava može biti legitimno. Dakle, ja načelno mogu, to sam govorio, zamisliti situaciju zbog izvanrednog stanja, epidemija to je, kada se privremeno ograničavaju temeljna ljudska prava, ali ona se, te odluke moraju biti donesene u ustavnoj zakonskoj proceduri.